Pozdrav svima. Evo, obećao sam vam bio da, ćemo, da ću proći još nekoliko zadataka s vama za vježbu, da možete e, biti sigurni u ono što, što ste napravili i što ste trebali samostalno proći. Ovaj, da malo prođete, prođemo još kod pravila deriviranja i da vidimo postali situacije gdje možete si pojednostaviti stvar, da ne morate ići sa kobasicama ne morate ići hardcore, nego da si ono sredite situaciju pa da imate puno manje posla. Pa evo, nekoliko zadataka koje ću proći s vama. Svi su zadaci u biti na 24. stranici u udžbeniku. Ovaj... Pa evo, za početak bih htio vam pokazati zadatak 12. pod 7. Zadatak, odnosno funkcija koja je zadana, njezina formula f od X je jednako x na kvadrat minus 1, x na kvadrat minus x plus 1, pa onda još plus x na treću minus 1 puta x plus 1. E sad, um, ja ću za početak ovo riješiti, znači idem onako hardcore pa da vidite koliko tu ima posla u ovoj situaciji. Naravno, na kraju ću vam pokazati i brzu metodu rješavanja ovoga svega, jer postoji brza opcija. I e, osobno vam preporučam tu drugu opciju, ali kad dođem do nje ću vam objasniti u čemu se radi u, sa, sa svime time. Znači, treba, zanima me derivacija e, od f. Sad, sekunda. Znači, f derivirano od x, u biti znači da trebam sve ovo derivirati. E sada, ja ću to zapisati, onako da, da znate, vi možete i preskočiti taj korak. Ali ja ću ovdje iši baš onako za sve da bude, nadam se, koliko god može jasnije. Znači, u biti imamo x na kvadrat minus 1, x na kvadrat minus x plus 1, plus još x na treću minus 1, x plus 1, Derivirano, znači u biti sve ovo treba derivirati. Sad prvo pravilo koje ću primijeniti u ovoj situaciji je pravilo derivacije zbroja. Jer možemo zamisliti da su ovo dva dijela ili te dvije funkcije, znači, sada neću ići još da su to pojedine funkcije jedna u drugoj i tako dalje, ali znači, imamo dvije funkcije između kojih je zbrajanje i primijenim prvo derivaciju toga. Pa je u biti ovo dalje. x na kvadrat minus 1, x na kvadrat minus x plus 1, derivirano, znači prvi dio deriviran, plus... Idemo isto tako za drugi dio, x na, kvadrat, x na treću, pardon, minus 1, x plus 1, derivirano. Dobro, e sada, sada je korak da svako od ove dvojice, sad vi možete naravno ako ćete ići što ovom metodom rješavati, mi možete naravno sa strane odrediti što je svako od ovih derivacija sama za sebe i onda ih zapisati ovdje, ali ne, ja ću ovdje ići baš onako hardcore, ali eto čisto da, da si malo, malo to možemo možda bolje predočiti. Odvojit ću na dva dijela, znači uzet ću dvije boje, za svaku ću uzeti svoje, pa da bude jasnije svima što se događa. Znači evo ovo će mi biti za prvu derivaciju unutar toga svega, ovo će mi biti za drugu derivaciju unutar toga svega. Evo čisto, čisto da, da, da možemo pratiti da ne miješam nekoga s nekim drugim. Dobro, znači to je dalje jednako. E, pomaknut ću ovdje jednako jer će biti kobasica. Okej? Okay to je onda dalje, znači, u biti, znači ovo je sada prijepljenjem pravilo umnoška derivacije, odnosno derivaciju umnoška, što znači da će ovo biti prvi derivirano puta drugi plus prvi puta drugi derivirano. Pa idem to zapisati. x na kvadrat minus 1 derivirano puta x na kvadrat minus x plus 1 plus x na kvadrat minus 1 puta x na kvadrat minus x plus 1 derivirano. Ok. Nastavljam dalje sa drugom zagradom, odnosno sa drugom derivacijom. Samo da provjerim, jesam li sve ovo dobro napisao. Mislim da jesam. <laughs> Naravno, sad nemam vas da mi pomažete za kao uživo i to mi stvarno jako puno fali, ali eto, onda se tu i tamo dogovorimo, što je, na primjer, Sara poslala u maturu, ovaj, onaj ispravak, ono ja smo se bili naravno čuli prije toga, ovaj, tako da, eto, na takav način ćemo se onda pomagati u budući i očekujem vašu pomoć i dalje, na, na barem takav način. Dobro, sada primjenjujem derivaciju opet umnoška, ali za drugi dio, pa to znači da će biti x na treću minus 1 derivirano puta x plus 1 plus x na treću minus 1 x plus 1 derivirano. Naravno, pazite sad, ova sva pravila ja se nadam da vi imate u bilježnici to i možda otvoreno, ili da imate na maturi otvoreno, sa, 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 sa formulama na maturi, otvoren ovaj dio pa da možete direktno pratiti. Ja ne moram non stop pisati ta pravila svaki put, dosta mi ode vremena. Ali ako vi hoćete, ja ću dosta pisati u buduće to. Ok, idemo derivirati. Znači to je dalje jednako. x na kvadrat minus 1 derivirano je u biti 2x minus 1 derivirano je 0, pa onda ne varam više njega, puta x na kvadrat minus x plus 1, plus x na kvadrat minus 1, puta, e sad, derivacija od o, ove kvadratne funkcije, mogu zamisliti ovo kao jednu kvadratnu funkciju, je u biti 2x i još minus 1, da se derivira, plus, e idemo dalje, znači, x na treću de, minus 1 derivirano će biti 3x na kvadrat, a x plus 1 prepisujemo, plus, x na treću minus 1 puta x derivirano i 1. Ok, nastavljamo dalje. Ovo tu, prvi dio je kad pomnožimo sve sa 2x, će biti 2x na treću minus 2x na kvadrat plus 2x plus kada ovo tu drugo, dvije zagrade pomnožimo, to biti množenje svaki sa svakim, je 2x na treću, minus x na kvadrat, minus 2x i još plus 1. Nastavljam dalje sa drugim dijelom. 3x na treću plus 3x na kvadrat i plus x na treću minus 1. Dobro, e sada, e sada, treba grupirati ekipu zajedno, pa da dođemo do konačnog rješenja. Evo, samo sekunda, da uzmem još jednu bojicu. Treba to biti s bojicom. Uglavnom, igram se na taj način da mi bude manje dosadno u životu. Ok. Kombiniram, gledam x-eve na treću. 2x na treću. Pa onda još 2x na treću, 3x na treću i x na treću. Znači se ukupno 2, 4, 7, 8, x na treću. Odlično. Gledam dalje kvadrate. Minus 2x na kvadrat, minus još x na kvadrat je minus 3x na kvadrat i plus 3x na kvadrat nestane. Znači minus 3 plus 3 nestane. Dalje je 2x, 2x minus 2x nestao. Ono su pokratili se. I 1 minus 1 isto tako se skratio. I rezultat je 8x na treću. Rješeno. E sada, znači ovo tu je kobasica. Ovo tu je rješivo ići ovom metodom i to možete raditi. E, možda na maturi vam to nije najspretnija situacija, ali to je jedan način rješavanja koji uvijek funkcionira. Ali ono što morate paziti u ovoj situaciji, ja sam to isto pazio sada dok sam rješavao, da sam provjerio još jedan put svaki u ovome redak, svaku, svaki broj sam probao riješiti da vidim jesam li nešto fullao, plus i minusići su ovdje onako big deal, tako da morate paziti uvijek je li plus ili minus, i pa imate dosta posla oko toga. Ajmo vidjeti alternativu u ovome rješavanju, odnosno kako biste to mogli se možda pojednostaviti, ali pazite, opet imate množenja dosta, ali koraka u biti sve ukupno manje na kraju. Pa evo vidite što ću napraviti. Znači vama niko ne brani. Vama niko ne brani na početku riješiti ovu uh, uh, funkciju, odnosno njezin, njezinu formulu i pod navodnicama pojednostaviti ju. Jer što je? Znači zašto ovo možete ići odmah množiti? Zato što su ovdje u biti polinomi različitih stupnjeva koji se množe, zbrajaju, oduzimaju. Polinom drugoga puta polinom drugoga, polinom trećega puta polinom prvog stupnja ili ti kvadrat, kvadrat, kub, linearno. Znači, možete ići sa time. I a, tu bi bio problem jedino ako biste se dogodili, to ću vam pokazati poslije u jednom zadatku, što ako imate kombinaciju sinus, kosinus, sinus, kosinus, linearna, kvadratna, nešto tako, znači neke totalno nevezane funkcije jedna za drugu, pa se množe zbraju i oduzimaju, da u tim situacijama jednostavno moramo ići kroz ovako malo, malo širu priču. Ali u tim situacijama će opet biti manje posla zbog nekih drugih stvari. Okej. Okay. Znači idemo ovo sada srediti. f od x, znači množim sve sa svime. Ovo će biti, kada množim prve dvije zagrade, x na četvrtu minus x na treću plus x na kvadrat. To sam sad sve pomnožio sa x, idem još sa minus 1. Znači minus x na kvadrat plus x minus 1. Znači time sam riješio prvi dio. Plus, idem sada na drugi dio x na četvrtu plus x na treću i minus x minus 1. Rješio sam sad sve. Idem iskombinirati koga mogu iskombinirati u ovome svemu, odnosno zbrojiti oduzeti šta god treba. Pa krećem sa x na četvrtu. x na četvrtu i još jedan x na četvrtu je sukopno 2x na četvrtu. x na treću se ovdje nalazi, ali to je minus x na treću, ovdje je plus x na treću i oni se skrate. Dalje su kvadrati u igri, x na kvadrat, minus x na kvadrat i oni se skrate. Zatim x -evi. kako ću x-evo znati više? <laughs> Moram lako. x i još minus x, opet se oni skrate. I na kraju ostane minus 1 minus 1, odnosno se ukupno minus 2. Nemojte izlučivati ovo, nego sad je ovo tu polinom četvrtog stupnja. I nemojte izlučivati dvojku iz toga svega, nije potrebno. Nego sada derivacija od ove funkcije je jednako, znači primijenite pravilo deriviranja za ovo. Neću sad pisati ovo sve u zagled, ovo sam htio samo za početak da, da se uvjerimo. Ovo će biti 2 puta 4x na treću, minus 2 derivirano je 0, znači on je, on je nestao, odnosno 8x na treću, isto kao i ovdje. E sad, na vama je odabir koji ćete koristiti, što je vama jednostavnije. Ako se ne sjetite da možete možda pojednostaviti, uvijek možete ići po principu da ovaj, rješavate to <gled> ono, hard -kor, školski korak po korak. A to smijete napraviti, naravno napraviti. Sljedeći zadatak koji ću vam pokazati je 14. zadatak pod 6. Samo sekunda da si ga pripremim, da ne bi o, i ja nešto fulao. I sad, kod 14. zadatka pod 6, ajme meni zadatka, znači nadam se da ste se ga pogledali već u učbeniku i ono što je zadano, znači evo ja ću ga zapisati, znači 14. pod 6, je f od x je jednako x korijena iz x minus x kroz x minus korijen iz x. Prvo što je ovdje zadano, to je razlomak. Znači imamo razlomak, što znači da ćemo to morati primijeniti pravilo kvocijenta, ili ti pravilo dijeljenja. Uh, ono je ono, ono jače pravilo, pripremite si ga, jer ja ću sada onda koristiti direktno što se tu događa. E sad jedna stvar u ovome zadatku, i to je, tvoje stvarno moja preporuka. Zadatak ovaj je banalan, budete vidjeli da ima četiri, četiri koraka. I da ćemo doći u četiri koraka do rješenja. Ali jedan ključno je stvari, to je sad ono što bih vam htio pokazati i u prošlom zadatku, a i u ovom zadatku kao primjer, da postoje mogućnosti za pojednostavljivanjem zadanih funkcija. Znači da ono što je zadano možete već pojednostaviti prije nego što idete u deriviranje. Jer sad pazite, ako biste išli ovo derivirati direktno, ja vam garantiram, i dok sam rješavao samostalno, fakat se dobije kobasica. I stvarno je onako, ono, cijeli ovaj, cijeli, cijeli, cijeli ovaj dio bi bio pun, računa i mogli bismo lagano fulati jer imate korijene, imate ne znam šta sve ne i doći će do potencijalnih problema. E sad ovako, e sad ovako, ono što ću u, vam u biti ovdje e, pokazati je sljedeće. Malo ću samo neke stvari drugačije zapisati, samo ću nešto, znači ovoga dolje me malo zanima i zanima me je li on, e, kako ga mogu drugačije zapisati. E sad, kako da vam to objasnim? Prvo je, ajmo ovako, ajmo ovako, ajmo od, od, od početka. Znači, gledam li brojnik u ovome svemu, gledam ima li što u brojniku da se ponavlja, ono, to, to je sad ovdje ideja. Ponavlja se x, pa x je ono što bi mogao izlučiti, i ako izlučim x, dobit ćemo u x puta korijen iz x minus 1, znači to će se dobiti gore. Dobro, znači to je, to je u u gornjem dijelu. Amo vidjeti za donji dio. Amo vidjeti za donji dio. E sada, što bi se moglo ponavljati u donjem dijelu? E sad, ja sam ovdje već pripremio da, da ću nešto sa x-om napraviti. Tehnički pojavljuje se x u ovome svemu, ali ne bilo kakav x, nego se pojavljuje korijen iz x. Zašto? Zato što je x u biti korijen iz x puta korijen iz x. Ili ti korijen iz x na kvadrat. Pa zato onda tu piše, onda, zato možemo s time. Odnosno, ono što se pojavljuje dolje, kod oba dva broja, je korijen iz x. Pa ako to izlučim, onda će biti u zagradi korijen iz x minus 1. Opa! Ova funkcija, njezin algoritam ili ti formula, je x kroz korijen iz x. Vi ovdje možete ići korak dalje, možete ići i korak dalje iz ovoga svega, a to je da racionalizirate ovo cijelo čudo, znači puta korijen iz x kroz korijen iz x i dobit ćete da ovo x korijena iz x kroz x, x se krate i dobili ste korijen iz x. Odnosno, ako hoću izračunati što je derivacija, odnosno odrediti pardon, derivaciju od f, znači f derivirano od x, će biti korijen iz x derivirano, ili ti x na jednu polovinu derivirano, uvijek napišemo u obliku potencije, što je jedna polovina x na minus jednu polovinu, ili ti 1 kroz 2 korijena iz x. E sada, još jedanput put napomenem, ako ste krenuli odavdje, kobasticom ćete doći do istoga rezultata. A ako ste pak odlučili u ovome trenutku ići računati, ajmo vidjeti hoćemo li dobiti isti rezultat. Znači čisto, čisto da usporedimo da možemo u bilo kojem trenutku ići dalje. I to je jedna čar e, kod derivacija da njih možete rješavati na više načina, više metoda rješavanja, sve su dobre, sve su dobre, dok god do, daju točno rješenje. Ili vi niste nešto možda fulali unutra, ili ja isto, naravno, u tome svemu. Znači, Postoji više načina rješavanja, što vama prvo padne na pamet, i isprobajte i onda možemo komentirati, možete se meni uvijek javiti je li to to, je li to funkcionira, pa da prokomentiramo ako ima nekakav problem ili da je to doista dobra metoda. Ok, I da sada preko ovoga derivirati, znači f derivirano od x će biti x kroz korijen iz x, derivirano, što je to? To je u biti korijen iz x na kvadrat je x, a gore će biti x derivirano puta korijen iz x, sad smo ostavio u zagradu sve, minus, ostala mi je navika, x puta korijen iz x derivirano. Dobro. To je u biti x, kad se derivira nestane, ostat će samo x, odnosno puta 1, 1, 1 ostane tu u tome svemu, minus x puta jedna polovina, x na minus jednu polovinu, kroz x. Ok, e sada, kako ovo dalje riješiti? Ha, čujte. Ovo je 1 kroz korijen iz x, znači ovaj dio je 1 kroz korijen iz x. I... Um, idemo dalje. Znači, dolje x, korijen iz x, minus jedna polovina puta x kroz korijen iz x. Dobro. Ovo ću racionalizirati, znači moram ga ipak nekako racionalizirati. ili eventualno svesti sve na zajednički nazivnik, znači to bi bio korijen iz x u ovome cijelome gornjem dijelu, i jedna polovina još, znači dva kroz korijen iz x dva korina, pardon, dva iz x bi bio zajednički nazajednik za sve. Ali ajmo, ajmo, ajmo baš to napraviti. Ajmo baš to pa da, da ne, ne, ne radim istu caku koju ovdje. Znači opet biram nekakav dru, neku drugčiju metodu. Jer ovo tu je, ne, ovo ću samo zapisati, da je ovo tu x kroz 2 korijena iz x. Čisto radi toga. Dobro. Ovo je dalje. Dva korijena iz x. Ovdje će biti veliki razlomak još kroz x, a gore će biti x, pardon, 2x minus x. Zašto je 2x? Znači kada bi korijen htio staviti, znači čime ga moram proširiti? Moram ga proširiti sa 2 puta, znači za dvojku, i sa još korijen iz x pa je dva, korijen iz x puta 2 korijena iz x, 2x minus x, ok, to je onda x kroz 2 korijena iz x, sve kroz x, pa onda možemo primijeniti množenje vanjski, vanjski, unutarnji, unutarnji, x i x će se skratiti i ostaće nam 1 kroz, znači za vanjski su 1 kroz, a unutarnji su 2 korijena iz x. Dobili smo isto. Znači na više načina možete doći do točnog odgovora. Ovo mi malo više posla, naravno, ali eto, da znate. Dobro, sljedeći zadatak koji bih vam htio pokazati, ono su ostalo su mi još dvojica koje bih vam htio proći s vama, a to su vam zadaci pod 16. zadatkom. I to su pod 2 i pod 3, znači 16 i U šestom 2, f od x je jednako x minus sinus x puta kosinus x. Evo, sad imamo ovakvu situaciju. Dobro. E sada, znači trebamo derivirati ovoga. Znači f derivirano od x je jednako x minus sinus x kosinus x. Što znači da trebamo biti napraviti prvo, za početak, derivaciju razlike. Znači imamo x i sinus x puta kosinus x kao drugo. Pa idem to napraviti. Znači, bit će x derivirano minus sinus x kosinus x Derivirano. Ja vam preporučam da to možda pišete. Znači, to nije nešto obavezno, ali smanjit će potencijalnu grešku. I u svakom trenutku onda znate što morate napraviti, koje pravilo trebate primijeniti, pa da vidite koliko je to. Ok, x derivirano je 1. Minus... E, sada moramo derivirati drugi dio. Drugi dio je u biti, stavit ću zagradu, je u biti derivacija umnoška, što znači da će biti prvi derivirano puta drugi plus prvi puta drugi derivirano pravilo. Sinus x derivirano puta kosinus x plus sinus x puta kosinus x derivirano. Dobro, to je dalje jednako jedan minus, znači ostavljam još zagradu, rješavam se samo stvari koje su u zagradi. Sinus x bi trebao biti, derivi, sinus x derivirano je u biti uh, kosinus x, ako se ne varam. Znači cosinus x puta cosinus x, dok je cosinus x minus sinus x, znači plus sinus x puta minus sinus x. Idemo korak dalje, te dalje jedan minus. Kosinus puta cosinus je kosinus na kvadrat. Sinus puta minus sinus je minus sinus na kvadrat x. I sada biste rekli, a profesore gotovo. E sad kod trigonometrije potencijalno postoje e, daljnji korac. Odnosno ideja je, to je ono što se radilo jednim dijelom u trećem srednje, sad ne znam koliko je ko radi od vas, ovaj, sa, sa profesorima prije, ali e, dobro je, znači vi koji ste gimnazijalci, e, dobro je proći kroz te zadatke u trećem srednju i ja sam to radio sa svojim učenicima svake godine što se toga tiče. I to je da idemo do kraja skratiti. Ideja pojednostaviti koliko se god može. Što znači pojednostaviti? Ako ikako moguće kod trigonometrije da na rezultat dobijete jednu poten, potencijalno jednu funkciju ako može. Naravno u situacijama gdje je fakat komplicirana stvar, gdje su neke, neke formule koje ne možete vidjeti ili ne možete iskoristiti, nećete to napraviti. Ali na primjer kosinus na kvadrat minus sinus na kvadrat x postoji doslovno u formulama ta taj izraz. I taj izraz u formulama je u biti kosinus 2x. Ok? To je doslovno iz formula. Ništa nisam izvadio van. E sada možete reći profesore, pa mi smo mogli možda primijeniti ovaj minus prvo, pa ćemo imati 1 plus kosinus x plus 1 uh, minus kosinus x plus sinus na kvadrat x i onda bismo dobili na drugi način rezultat, jer mogu 1 minus kosinus na kvadrat x je biti sinus na kvadrat x, pripmijenimo u Pitagoru, i to možete napraviti. Znači, postoji više načina, evo, ja ću zapisati ovu drugu alternativu ovdje samo sa strane, znači da to je 1 minus kosinus na kvadrat x plus sinus na kvadrat x, u ovoj situaciji, ovaj ovdje dio je sinus na kvadrat x. Znači, ovo je preko Pitagora, odnosno jednog od temeljnih, identiteta, trigonometrije, i to vam je isto dano u formulama za maturu, znači na više načina možete ovo tehnički pojednostaviti. E sad, što će se dogoditi u ovome uh, ovome ovdje dijelu? Znači, ako to sad primijenim, to je 1 minus kosinus 2 x ili u ovoj tu situaciji će to biti onda, znači to je isti taj ekvivalentno vrijedi da je to sinus na kvadrat x plus sinus na kvadrat x. I to je 2 sinus na kvadrat x kod ovoga. Ali i za ovo postoji formula. I za ovo postoji formula da je 2 sinus na kvadrat x je 1 minus kosinus na kvadrat x. Uh, sad, ovu formulu iskoristiti je puno teže u ovoj situaciji. Zato što je ovo tu biti formula za sinus x kroz 2 ajmo to tako reći, je sada korijen plus minus korijen, tra la, la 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 i to je ta formula koju treba iskoristiti. E sad, ako vi ne vidite tu formulu, ovdje možete kod mene stati naravno, i to bi bio točan odgovor, jer smo sad pojednostavili, nemamo dvije funkcije, nego imamo samo jednu trigonometrijsku funkciju za rezultat, dok oni koji bi išli s ovime, dobili bi ovaj rezultat. Ovo, oba dva rezultata su točna i s njima možete baratati uh, i nja, ja njih jednako dobro vrednujem, odnosno jednako su dobro rješenje. Ali evo, tako da vidite sa derivacijama da možemo dobiti drukčije oblike rezultata, odnosno rezultirajuće funkcije, ali da su te funkcije biti ekvivalentne, odnosno jednake na, uh, u biti. Evo, čisto, čisto da imate ideju i sa time, da možemo, znači, vam ov danas pokazujem različite primjere da vidite da postoji širina u ovome svemu i da ne mora biti sve onak stikno to ta to, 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 to ovak, ne znam. Ono, ne znam kako da to objasnim, da, da, da imamo neku širinu i da meni su zato derivacije jedno prekrasno područje u matematici, baš zbog toga što su otvorene na interpretaciju otvorene su za to da ako neko razmišlja na koji način, da tako onda razluči stvar. Neko će ići sa, sa plavim, neko će ići sa crvenim dijelom, neko će ići hardcore uh, derivirati od početka, neko će se pojednostaviti funkcije. Tako da, postoji puno načina sad ovdje i tu će se vidjeti jedna ljepota kod vašeg razmišljanja i to, ću ja, to, to je ono nešto što ja volim kod derivacija osobno, naravno. To je nešto, nešto moje. I rekao sam vam još da ćemo proći... Um, 16. zadatak pod tri i zašto vam hoću pokazati pod tri zato što primijetio sam kod nekih od vas da su koristili jednu formulu koju vam nisam pokazao za množenje tri funkcije i točna je formula i da prođem i nju s vama tu formulu između ostalog u udžbenicima nema nego se u nekom trenutku pojavi i mi bi profesori vam trebali ju pokazati pa evo ovo je dobra prilika da vam pokažem tu formulu Zašto? Evo, zadana je funkcija gdje je f od x jednako x puta sinus x puta kosinus x. Znači, zadano je ovo čudo. I sad, kao, ovo, bi je, ovo je bio jedan od onih uh, ideja, ono kad sam bio rekao kad sam zadao, zadavao tri funkcije i množenje tri funkcije da uh, postoje one različite metode. Ako možeš pojednostavi, ako možeš dio po dio, znači dio po dio deriviraj. I treće, je bilo ono hardcore da ideš baš ovo sve derivirati, pa šta bude bude. I onda dobiš onu ma, mas, masnu funkciju. odnosno ma, masno rješavanje u tome svemu da ima puno toga. Ali ovaj postoji i četvrta metoda koja je u biti posljedica treće metode koju sam vam bio pokazao. Znači ono da idete hardcore dijeljenje. A to je, znači ja ću sad zapisati ovo sa strane tu formulu. Znači zapisat ću ju čisto da, da znate, on se ono, tu ću zapisati kao među korak, pa onda ćete moći to koristiti. Naravno, preporučujem da se to zapišete i onda da možete koristiti i dalje. I mislim da vam je to onda najbolja opcija u tim situacijama ako ne vidite da pogotovo u ovim funkcijama gdje ne možemo to još baš pojednostaviti, tehnički bi mogli sinus x puta kosinus x prikazati nekako pomoću dva sinusa, uh, pomoću sinusa od dva dvostrukoga kuta, vjerojatno bismo mogli sa time, ali dalje ne bismo mogli x nekako iskoristiti u tome svemu. Ali eto, to je opet jedna alternativa kako se pojednostaviti pa da imate x puta samo još jedna funkcija, pa onda to naravno jednostavnije zakoristiti. Ali to bi vam ne bi sada preporučio, jer ostalo je još jedan dio gradiva za taj dio, baš specifično kada imate sinus 2x, kako njega derivirati i tako dalje. I to će nam biti sljedeće poglavlje uh, sljedeći tjedan da još malo proširim tu priču i da uvedem zadnje pravilo iz trigonometrije. Znači idem korak po korak sa time. Uh, pa evo, znači pravilo je, ako su zadane tri funkcije, i f, množimo f od x puta g od x puta h od x, znači ovakva je situacija, i me derivacija od toga. Postoji pravilo, i to je pravilo koje još jedan napominjem, rezultat treće metode rješavanja koju sam vam bio dao za množenje, derivaciju množenja tri, triju funkcija, a to je f derivirano od x puta gx puta h od x plus f od x puta g derivirano od x puta hx i plus f od x puta g od x puta h derivirano od x. Odnosno, zamislite da je bilo četiri funkcije u igri. To bi značilo da bi imamo četiri ovaka zbroja u kojemu svakome ću derivirati po jednu od njih i množiti sa svim ostalim originalima. Eto, pa to je neko opće pravilo u tome svemu pa idem primijeniti to pravilo direktno za ovu e, funkciju znači f derivirano od x će biti ja ću zapisati to u zagradi x puta sinus x puta kosinus x sve derivirano što to znači sada konkretno to znači da će prvo biti x derivirano puta sinus x puta kosinus x pa će biti onda plus x puta sinus x derivirano puta kosinus x i još za kraj plus x puta sinus x puta kosinus x derivirano. Eto ga, znači sada smo ovo tu čak uspjeli pojednostaviti do te mjere da sada mogu direktno derivirati pojedinu od njih. a čujte, x derivirano je 1, pa ostane sinus x puta kosinus x. Sinus x kad se derivira dobije se kosinus x pa će biti plus x puta kosinus x puta kosinus x i još plus x puta sinus x puta minus sinus x. Znači, kosinus derivirano je minus sinus. Dobro, naravno nismo gotovi sa ovime svime. Trebamo uh, ovo raspisati. Uh, ovo ću još malo srediti situaciju, pa će ovo biti sinus x puta kosinus x plus x puta kosinus na kvadrat x plus x puta, odnosno, pardon, neće biti plus, bit će minus. Biće minus, pokud ovoga minusa, minus x sinus na kvadrat x. Ok, e sad ono što možemo napraviti, na primjer iz ove druge dvojice, pojavljuje se x kod jednog i kod drugoga, pa njega mogu izlučiti, dok sinus x puta kosinus x prepisujem, pa x izlučujem, to je kosinus na kvadrat x minus sinus na kvadrat x. E sada, znači ovo je tu, nije easy peasy što se tiče trigonometrije. Tehnički imate čak četiri trigonometrijske funkcije. Dvije su kvadratne trigonometrijske, dvije su linarne i još se množe među sobom. E sad, kako ovo riješiti? Prva stvar je, prva stvar je, znači, za jedno i za drugo postoji pravilo. Za jedno i za drugo postoji pravilo, ok? Znači, nije da ne postoji ja ću ih zapisati ovdje još jedan put za strane za trigonometriju, a to je, znači, ako imate sinus x puta kosinus x, vrlo vjerojatno je priča o sinusu dvostrukoga kuta, jer tu formulu imate. Jer sinus dvostrukog kuta je jednako dva puta sinus x kosinus x. E sad, tu se nalazi, unutar tog, te formule se nalazi direktno sinus x, kosinus x. Ako me zanima koliki je on, pa podijelim formulu sa 2 i vidjet ću da je jedna polovina sinus od 2x jednako sinus x, kosinus x. I to ću iskoristiti za prvu formulu. Drugu formulu sam već pokazao na prošlome, u, pro, u prošlome zadatku, da je ovo tu direktno kosinus 2x. I to ću sad primijeniti sve zajedno. Znači, sinus x, kosinus x će biti jedna polovina sinus 2x plus x puta kosinus 2x. Dalje ne možemo ići. Ne možemo i dalje, mislim, možemo ići se igrati, probati nešto, ali ovo je, ovo je sada to što sam htio reći, da, evo, došli smo do ovoga, sada smo ih pojednostavili na dvije trigonometrijske funkcije, ovdje sada, na primjer, nećemo ići dalje sa time. ali ako možete nešto napraviti, barem jednostavne promjene koje imate u formulama, njih primijenite, na primjer, za ovo tu, nemamo sad dalje formula, mislim, možete ići, primijeniti formulu sinus 2x je 2 sinus kod x, pa ćete se vratiti korak natrag. Nemojte to napraviti. Nego ne postoji neka veza između ove dvije zajedno, pa da možemo to još nekako podnastaviti. Evo ekipa, htio sam vam pokazati još tih nekoliko zadačića za vježbu, da, da si malo to vidite kako funkcionira. Ja ću vam dati naravno i zadaću na Lumen da si to probate još malo samostalno to izdrilate sljedeći tjedan ću još pokazati nekoliko tipova zadataka koji se mogu naći u testovima i vezano za derivacije i onda ću vam još krajem tjedna dati e, opciju da, da uvedemo to zadnje pravilo iz deriviranja prije nego što možemo ići sa gradivom dalje Ekipa, držite mi se budite zdravi i oprezni i vidimo se u sljedećem videu